To je značilo prvo reći pristati, ok, idemo u taj deal, a onda i toliko dobro obaviti taj posao, toliko novaca. Mislim, ne znam kad smo zadnji popričali o tako dobro vijesti u hrvatskom gospodarstvu, pogotovo sad u vrijeme korone. Da, pa gledajte, mislim, mi interno smo čak i znali koliko potencijalno nanobit vrijedi. Jer mi smo čak i za vrijeme ovog procesa imali ponudu koja je bila veća od ove. Znači, ovo nije isključivo bilo vođeno financijskim interesima, nego dugoročnim interesima, što je najbolje za tvrtku i kombinacijom nekakvih faktora što mi tu još dobivamo. Ne? A naravno, sjećam se lijepo i mislim, to ipak, iza toga je 12 godina rada. Nije to preko noći nastalo. Ne? Tako da, trebam se još malo odmoriti zato što zadnjih par dana je bilo jako intenzivno oko pregovora. Doslovce, odvjetnik iz Londona me nazvao u 5:30, je to sad to, mogu razmijeniti potpise ili si se predomislio. Ne? I u biti tako smo na neki način završili to, u 5:30 u četvrtak. A je li drhtala ruka kad se potpisivao? Pa zapravo je bilo dosta neosobno taj dio, jer zbog covida nismo mogli uživo potpisati, nego elektronski. Odnosno nismo već potpisali, a usuglašavali su se neki dijelovi ugovora. I onda imamo opunomoćene odvjetnika u Londonu koji su onda u biti za nas to konačno prihvatili. Tako da je malo bilo to neosobno radi covida, nije to toliko ceremonijano bilo kako bi čovjek očekivao, ali nema veze. Se probudio, je li to bilo bogat čovjek si danas, A gledajte, ja to ne gledam tako zato što Nanobit je bio uvijek profitabilna firma. Znači, mi smo relativno lijepo živjeli i prije 2 godine, prije 3 godine i sve to. Tako da ne gledam ja to na takav način. Meni financijski aspekt ovog dila je bitan ako odlučimo otići iz Nanobita za par godina da mogu ponovno pokretati nove biznise u Hrvatskoj. Ne? Jer to je ipak lakše kad imate neka sredstva. Jer ova priča je trebala 12 godina, da smo mi imali nekakve milijune na početku, možda bi to trebalo malo kraće. Ne? Htjela sam pitati za samu gaming industriju u Hrvatskoj. Veliki efekt, veliki val sad kreće nekakvih reakcija. Je li se razmišlja o nekakvom centru gdje bi se to moglo doista dalje nekako povezivati, raditi na tim mladim ljudima da od početka odmah u karijeri mogu dobiti priliku kod vas ili kod nekih drugih tvrtki i tako se razvijeti i ostajati doista ovdje? Pa gledajte, najbitnije je da se razvija ekosustav. Ne? To ne pričam samo ja, to pričaju i drugi ljudi iz industrije. Znači da se razvija ekosustav sličnih tvrtki koje međusobno šire znanje. Meni tu opet uzor Skandinavija, odnosno tvrtke iz Finske, tvrtke iz Švedske, koji su u biti međusobno konkurenti, ali šire znanje i iskustva i neki ljudi prođu nekoliko tvrtki za vrijeme 10-15 godina i stječu i šire sve što su naučili. Ne? I mislim da smo mi sada negdje tu gdje je možda Švedska, odnosno Finska bila prije 10-15 godina, ali da ubrzano možemo taj dio nadoknaditi i razvijati se. Tako da neće preko noći nastati sve, ali ja mislim ovo super korak u tom smjeru. Ali ipak, ti Zoran, kad ste to sad krenuli prije 12-13 godina, kad ste sve to skupa zamišljali, jeste li u jednom trenutku mislili da ćete doći u ovu fazu, da ćete tako narasti i da ćete postići takav uspjeh? Je li to negdje bilo primisli, je li to bilo stvarno idemo raditi pa onda šta bude? Nije bilo i nije nas motivirao novac, nego prvenstveno želje da radimo ono što volimo, jer mislim, meni je 12 godina prošlo ovako. Tako da nije to sad bilo, dapače, prodaja tvrtke nije bila u našem slučaju exit, sad odlazimo, nego idemo tvrtku dignuti na veći nivo, da postane još jača, još konkurentnija u cijelom svijetu. Jer se sve krenulo u ovoj pogotovo industriji ubrzano konsolidirati. Ne? Nisam mislila samo na prodaju, nego jedan san koji se kad se kretao prije 12 godina, što je bio neki cilj? Pa meni je bio cilj biti prvenstveno sam svoj poduzetnik i samostalan koliko je to moguće. Ne? Tako da nije ovo bilo tak zamišljeno, nije mi to bio cilj, nije bio cilj prva tvrtku, evo, to mogu reći. Ali, opet kažem, poanta svega toga je da se Nanobit kao takav koji već odrasta, da se mi razumijemo, mi tu imamo ljude koji su s nama 10 i više godina, ne? Koji već odrastao da zapravo otiđe na jedan veći nivo.